U Meksiku je gotovo 100.000 ljudi zatvoreno u zatvoru, a da nije osuđeno. Razlog je istražni pritvor u kojem mnogi završe automatski po podizanju optužnice. Ti ljudi čine 41% zatvorske populacije. Nakon što završe iza rešetaka, mnogi tamo provedu više godina prije suđenja zbog sporosti meksičkog pravosuđa. Poput Viridiane, kada je završila u zatvoru, njeni blizanci imali su 11 mjeseci. Kada je puštena, zbog nedostatka dokaza, imali su 6 godina. Kad su me vidjeli, rekli su, jesi li ti naša mama, jesi li ti žena koja plaće? Nisu poznavali svoju majku, ja sam bila samo glas iz slušalice koji je razgovarao s njima 10 minuta svakih 10 dana. Ona je bila optužena da je, kao saučesnik svog muža, učestvovala u krijumčarenju ljudi. Kaže da su je čuvari mučili dok je bila u zatvoru, pokušavajući izvući priznanje. Prebijanja su bila svakodnevna. Vukli su me za kosu da sam mislila kako mi kičma puca. Osjetila sam snažan pritisak da priznam krivicu. Ranije ovog mjeseca Meksički vrhovni sud razmatrao je ukidanje ove mjere. Ipak inicijativa nije prošla, ali je dospjela u žižu javnosti. Predsjednik je branio mjeru tvrdeći da bi njenim ukidanjem na slobodu bili pušteni kriminalci iz viših društvenih slojeva. Ukinite prava žrtvama i ko će izaći na slobodu? Oni s novcem i uticajem. Ali većina zatvorenih kroz institut obaveznog istražnog pritvora su mladi i siromašni, upravo najranjiviji dio populacije za koji predsjednik tvrdi da ih zastupa. Advokati kažu da ukidanje mjere ne bi dovelo do masovnog puštanja iz zatvora. Svaki slučaj sudija bi procijenio zasebno. U ovom trenutku obavezni istražni zatvor isključivo korumpira pravosuđe Meksika, kaže advokat i aktivista Luis Tapia. Omogućava tužilaštvu mnogo više moći. To je inicijativa da oni ne rade svoj posao, jer poruka je ako nekoga optužim za kriminal i pošaljem ga u istražni zatvor, nije važno hoću li dokazati krivično djelo, jer će taj neko svakako biti 2 godine u zatvoru. Viridiana je postala aktivistica i zalaže se da se upravo ovo promijeni, ali s obzirom na to da se vlada protivi, pred njom je vjerovatno dug put.